On pravi Bog, ponizi samog sebe I krvlju svoga križa pomiri svijet s tobom. Toga je uzdiše na sve svoje I svima koji ga slušaju. Tvoja vječna spasenja I stoga s anđelima I arhanđelima vječnima I gospodima I sa svom nebeskom vojskom jesmu Tvoje slave jevamo bez prestanka. Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo I krv gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh tebi zahvali, razlomi I dade učenicima svojim govoreći. Uzmite I jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati.